Dobar dan, ja sam Hrvoje Pečević, profesor sam fizičke kulture. U ovo doba pandemije, korone, možda ćemo biti primorani vježbati kod kuće. Nemamo svi kod kuće ovoliki veliki broj girji i bučica, ali zato imamo 2 metra kvadratna gdje možemo napraviti određeni broj vježbi koje će biti dobro za naše tijelo. Stanemo, obično, znači bit ćemo tako da ćemo sa stopom nećemo stati u širine ramena, da ćemo malo otvoriti te nogice, jer tako da ćemo stopom postaviti malo za van. Odavde idemo sa guzu nazad, te koji ne puštimo naprijed. Ruke možete staviti tu, možete raditi za to zatvorenički čušnjak, jer šta se mene tiče, nema problema. Odavde idemo dolje, udahnemo, spuštamo, idemo bez. Pazite da vam pete se ne dižu od poda, te da se naginjete naprijed, te da ne odlazite prvo sa koljenima naprijed, jer bi to bilo jako pogodno za vaše koljena. Noge da širimo u širini kukova, idemo sad sa desnom nogom nazad. Kad dođemo ovdje, idemo znači, tik iznad poda, te se vraćamo gore. Znači možemo odmah ići istu nogu ili možemo drugu nogu. To je jedna varijanta vježbe, druga varijanta vježbe bi bilo da smo na mjestu, odavde znači širimo noge, cijelu nogu idemo nazad i odavde s ovom nogom idemo tik iznad poda. Znači, poanta ove vježbe je da na ovoj vježbi bude oslonac, te da se iz pete ove noge guramo gore. Pazimo da ne odlazimo prvo s ovom nogom naprijed, nego da sa zadnjom nogom kontroliramo da li možemo ići još naprijed ili ne. Sljedeća vježba koju radimo bit će glute bridge ili takozvani glute most, kako mi to preveli. To je za obična vježba koju cure jako vole, te je vrlo prigodna za muškarce koji imaju početu budu. Odavde znači si ulegnimo dolje, noge nisu previše napred, nisu ni previše sebe, nekoliko snige na sredini. Mrvicu raširimo noge, ruke su dolje, odavde idemo prema gore i tu stišćemo guzu. Klasične greške bi bili kad bi glasili previše gore i kad bi znači, ovaj torakalni dio, odnosno grudni dio izbacili jako prema gore. Grudni dio ostaje na podu, te tu stišćemo guzu. Ista je pozicija kao i prošli put, znači noge nisu previše napred, ni previše k sebi, nego se nije na sredini, odavde jednu nogu ispružimo, te se na drugu dižemo gore. Ovo je malo napredna varijanta, ako bi nekom bilo teško, može i prekrižiti nogu. Sljedeća vježba koju ćemo napraviti biti će odnoženje. Dođemo praviti odnoženje ležeći. Znači, to će biti vrlo popularno kod nekih ljudi jer će moći ležati i raditi. Odavde, znači, ovu nogu zadnju ćemo malo skrčiti, ovu ćemo skružiti, te ćemo znači, iz ove pozicije dizati nogu gore. Nemojte da vam je noga znači balkanska, nego znači prste puste k sebi. I radite gore. Znači ovoj vježbi bi trebalo sjediti znači, gluteus kako radi, nešto gluteus medius. Ako vam ne radi, probajte malo prilagoditi poziciju koja vam paše. Sljedeća vježba koju ćemo raditi bit će kickback, isto vježba za gluteus. Nalazimo se na sve četiri. Odavde ispružamo jednu nogu naprijed. Prste prema sebi postavljamo, ne ispružamo ih. I odavde idemo lagano prema gore i vršimo kontrakciju gluteusa. Ne smije se desiti da nam leđa propadnu, znači da nam trbuh propadne, znači trbuh mora biti čvrst, te se vježba vrši direktno iz gluteusa. Sljedeća vježba koju ćemo raditi bit će sklek, jedna naša dobra stara vježba. Mnogi ljudi u klidu rade. Znači iz ove pozicije prvo ćemo praviti najtežu varijantu. Iz ove pozicije, znači kad se spuštamo dolje, tijelo mora biti ravno, guzica ne smije propasti, ne smije biti visoka. Odavde kad se spuštamo, laktovi ne smije ići puno za tijelo, ne smije ići izvan tijela, nego mora biti u nekom nekom položaju. Udah. Za neke napredne vežbače mogu raditi diamond, znači sklekove. Ili suprane sklekove.
Sljedeća vježba koju ćemo raditi će biti odmaranje stolice, šalim se, biti će tipovi ili propadanja. Znači sa sve imamo nekakav dobar stolac doma, pasti da nije nekakav stari stolac da ne bude puknuo. Znači nijakvi antipiteti ne dolaze u obzir. Odavde, znači idemo či dolje gdje se dižemo gore. Pazimo da ne idemo jako duboko. Ljudi koji imaju slatke misle na menima ne bi smijeli raditi u vježbu. Ona koja vježba je teška, mogu staviti noge tu te raditi parcijalno. Ovježbimo par varijanti. Ne preporučam ljudima koji imaju problema sa koljenima ili problema s leđima ili problema sa vratom. Iz ove pozicije idemo dolje u sklek, iz skleka dolazimo gore, znači ja preferiram na široke noge zbog koljena, te skačemo u zrak. To je napredak. Ljudi koji imaju problema s ramenom i ne mogu probati dolje u sklek, mogu napraviti da dođu u ovu poziciju, ispruže noge, dođu ovdje i skočimo zrak. Ili možemo znači skroz sve to pojednostaviti, možemo dolje skružiti i doći, znači gore bez skoka. Sljedeća vježba koju ćemo raditi bit će mountain climbersi. Vježba se vrši tako da smo opet sa četiri, odavde je uvijek jedna noga u zraku i trčimo na mjesto. Dragi moji križevčani, nadam se da sam vam s ovih par vježbi vas potaknuo da češće vježbate. U ovo doba pandemije što više skrećete po vani, u prirodi, na svježem zraku, te što manje budite u zatvorenim prostorima. Čuvajte se i pazite jedna na druge i volim vas baš Hrvoje.